أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Najveća zahvala pripada uzvišenom Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjeg. Salam i salava donosimo na njegovog miljenika Muhammeda alejhiselama, na njegovu čestitu porodicu, uzorite ashabe, na sve muslimane, na šehide do sudnjega dana. Dragi, cijeni, poštovani vjernici u din islamu, grijeh kojeg činimo možemo podijeliti na tri vrste. Imamo grijeh prema Allahu Đelešanuhu, prema našem Bogu, prema našem gospodaru. Imamo grijeh prema samome sebi, prema svome tijelu, prema svome zdravlju, prema svojoj duši. I na posljedku imamo grijeh prema drugome, prema drugim ljudima. Znamo ako ne činimo obavezu koju nam je Allah Đelešanuhu propisao, kao što je namaz, post, zekat i tako dalje, i ako se ne suzdržavamo od stvari koje nam je Allah Đelešanuhu strogo zabranio, poput konzumacije alkohola, poput bluda, poput konzumacije svinjskog mesa i tako dalje, tada činimo grijeh prema Bogu, prema Allahu Đelešanuhu. Ako ne čuvamo svoje zdravlje, ako ne njegujemo svoje tijelo, ako ne održavamo svoju dušu, tada činimo grijeh prema samome sebi, ali i prema Allahu Đelešanuhu. Ako druge varamo, ako druge potvaramo, ako druge ogovaramo, ako druge krademo, ako činimo zulum drugima, tada činimo grijeh prema drugima, ali i prema Allahu Đelešanu. Mi smo griješna bića i mi smo toga svjesni. Ali isto tako trebamo biti svjesni da smo u mjesecu Ramazanu, mjesec prilika, mjesec Allahove Đelešanuhu milosti. Moramo biti svjesni da je Allah milostiv i da voli da prašta svome robu. Moramo biti svjesni ako postimo mjesec Ramazan i ako činimo i druge ibadete i nadamo se Allahove Đelešanuhu milosti, da će nam Allah Đelešanuhu u istinu oprostiti naše grijehe. Međutim, dragi vjernici, hajde da se upitam, da li je pravedno da nam Allah Đelešanuhu oprosti baš svaki grijeh? Da li je pravedno da Allah Đelešanuhu oprosti moj zulum kojeg čini prema drugome? Da li bi Allah Đelešanuhu bio pravedan kada bi oprostio jednom robu koji je slagao svoga brata muslimana? Da li bi Allah Đelešanuhu bio pravedan kada bi oprostio jednom čovjeku koji vara svoj narod, koji krade svoj narod? Da li bi Allah Đelešanuhu tada bio pravedan? Tako mi njega ne bi. Jer Allah Đelešanuhu ima ime svoje među 99 lijepih imena, El Adl, pravedan. Allah Đelešanuhu je pravedan. Pa i u ovoj situaciji Allah Đelešanuhu će pokazati svoju veliku pravednost. Nemojmo se nadati ako postimo, ako klanjamo, ako dajemo zekat, ako smo izdvojili ogromnu svotu novca za zekat, a sa svojim bratom ne pričamo jer smo ga prevarili, jer smo ga zakinuli u nečemu, nemojmo misliti da će nam Allah Đelešanuhu oprostiti taj grijeh. Nemojmo biti sigurni da će nam Allah Đelešanuhu oprostiti da jedan biznismen posti, daje zekat, obavlja namaz, prvi je u safu u džami, a svojim radnicima ne plaća doprinose. A daje otkaze svakih 6 mjeseci svojim radnicima. Neka ne bude siguran da će mu Allah Đelešanuhu oprostiti te grijehe. Taj narod, ti ljudi, oštećen čovjek će doći po svoj hak. A Allah Đelešanuhu se neće miješati u takvu vrstu grijeha. Sve dok mi svoje račune ne poravnamo. Ramazan je mjesec svijesti. Mjesec u kojem se vjernik musliman budi i osvještava. Pa hajde da se osvijestimo i prema ovome grijehu. Hajde da uočimo ove grijehe i da ih rješavamo. Evo, Bajram nam je blizu. Hajde da riješimo ove grijehe prema ljudima. Hajde da tražimo halala. Hajde da oprostimo jedni drugima pa da dočekamo Bajram na lijep način, u miru i da budemo čisti od tih grijeha. Ja molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da nam oprosti naše grijehe, da nam ukabuli naše dove, naše ibadete. Molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da nas uvede u Dženetul Fedeus. Amin ja rabbel alemin.